U listopadu 2021. godine Papa Franjo otvorio je sinodu pod naslovnom temom za sinodalnu crkvu, zajedništvo, sudjelovanje, poslanje. Sinoda je, općenito govoreći, skupština biskupa čiji je zadatak savjetom pomoći papi u očuvanju i rastu vjere i morala, ili pak savjetom pomoći papi u nekim aktualnim pitanjima crkve unutar jednog šireg povijesnog konteksta. Da bi to biskupi mogli, onda i oni trebaju pomoć i savjet čitavog Božjeg naroda, te zato trebaju ući u međusobni dijalog. Sve u svemu, sinoda nije tek trenutni događaj, već proces ili, u doslovnom prijevodu, zajedničko hodanje, zajedničko putovanje čitave crkve, od laika pa sve do pape. Da bi se taj proces zajedničkog hoda, susreta, međusobnog slušanja i duhovnog razlučivanja, ili jednostavnije rečeno sinodalni hod, mogao ostvariti što kvalitetnije, onda je on podijeljen u tri etape: diecezanski, kontinentalni i univerzalni. Time će se obuhvatiti savjetovanja i razlučivanja te završiti u listopadu 2023. u Rimu. Rekli smo dakle da sinoda doslovno znači biti na putu, putovanju, zajedničkom hodu. Papa Franjo je primijetio da je Isus često na putu, da hoda među ljudima i sluša njihove brige i pitanja. Isus će za sebe reći da je put, istina i život. Možemo istaknuti i to da se prvi kršćani nisu nazivali kršćanima, već pripadnicima puta. To je dakle bila zajednica na putu, vjernici koji su zajedno i Isusovim putem hodali prema Božjem kraljevstvu. Zato i kažemo putujuća crkva. Papa pred nas stavlja pitanje, utjelovljujemo li mi i danas taj Isusov i crkveni stil koji hodi putovima povijesti i sudjeluje u životu čovječanstva? Jesmo li spremni za tu avanturu? Kako danas shvatiti i živjeti taj zajednički hod, tu sinodalnost crkve? Upravo je to pitanje naslovna tema ove sinode. Prema tome, svrha je ove sinode pružiti priliku cjelokupnom Božjem narodu da zajedno promišlja kako dalje kročiti putem koji nas vodi prema crkvi koja će biti više sinodalna, više zajednička. Da bismo to ostvarili, od pomoći nam mogu biti tri pojma koja se i nalaze u naslovnoj temi te 10 tematskih jezgri. Podsjetimo, tri su pojma iz naslova zajedništvo, sudjelovanje, poslanje. Ove tri dimenzije među sobom su duboko povezane i predstavljaju tri vitalna stupa na kojima stoji jedna sinodalna crkva. Među njima ne postoji hijerarhijski odnos, već svaka obogaćuje i upućuje na drugu. Tema pretpostavlja proces poniznog prihvaćanja onoga na što nas Bog poziva, što Bog želi od crkve trećeg tisućljeća. Radi se o procesu slušanja koji se treba dogoditi u duhovnom raspoloženju za dijeljenje vlastitog mišljenja, ali i slušanja drugoga. I tu na scenu stupamo svi mi, odnosno sve biskupije u Hrvatskoj. Naime, u ovoj prvoj etapi sinodalnog hoda, to jest diecezanskom hodu, cilj je slušanje i konzultacija Božjeg naroda. Osobito treba paziti da se uključe osobe koje bi lako mogle biti isključene iz cjelokupnog procesa. Žene, bolesne, stare, izbjeglice, siromašne, katolike koji rijetko ili nikad ne prakticiraju vjeru itd. U ovoj fazi usluškivanja potrebno je animirati što veći broj ljudi da se okupe, zajednički odgovaraju na pitanja, daju poticaje, da se međusobno slušaju te daju odgovore, komentare, prijedloge, reakcije, bilo individualne, bilo zajedničke. Svaka će od biskupija imati svoj specifičan kontekst i način sinodalnog hoda. Koraci sinodalnog puta riječke nadbiskupije su: prvo, osnivanje nadbiskupijskog povjerenstva za sinodu; drugo, izrada plana i postavljanje ciljeva od strane povjerenstva, priprema materijala;
Treće, animiranje župnih i redovničkih zajednica, zajednica mladih, obitelji, osoba s invaliditetom i drugih vjerskih, ali i nevjerskih zajednica i skupina, te traženje njihova promišljanja i odjeka. Četvrto, sabiranje prikupljenog materijala, završna skupina i priprema nadbiskupijskog izvješća. Na kraju možemo reći da zapravo cijeli sinodalni proces kao svoj cilj ima življeno iskustvo razlučivanja, sudjelovanja i suodgovornosti. U tom smislu, nije poanta da laici sa svojim biskupima produciraju nove dokumente, održavaju niz teoloških predavanja i teških rasprava. Radije, cilj je potaknuti osobe da sanjaju zajedno sa crkvom, procvjetati nadanja osoba, poticati domišljatost, poviti rane, izgraditi nove i dublje odnose, učiti jedni od drugih, graditi mostove, prosvjetliti umove, zagrijati srca i povratiti snagu za izvršenje našeg zajedničkog poslanja. To je jedan put autentičnog crkvenog rasta i razvoja prema zajedništvu i poslanju na što Bog poziva crkvu trećeg tisućljeća. Najjednostavnije rečeno, cilj je da vjernici, klerici i laici budu zajedno na putu da žive sinodalnost.